U ovom trenutku, prema važećim propisima, DORH je tako postupao. Da su propisi drugačiji, postupao bi drugačije. Dakle, neću ulaziti u političke ocjene postupanja državnog odvjetništva. Oni su postupali u skladu sa pravilima, sa zakonom kako je sada. Da je drugačije propisano, postupali bi drugačije. A to je ono što predlaže predsjednik Republike, stvari izmjenu na neki način, da je to zakon o DORH-u, da se mora premijera pitati i izvaditi. Nije to zakon o DORH-u. Dakle, uglavnom ide se na to na prijedlog da se mora premijera pitati za one ministre koji imali zatečenu kaznu iznad 5 godina, što... Kada dođe, ako dođe prijedlog Vlade, onda ćemo se o njemu očitovati. U ovom trenutku nema potrebe da se očitujemo o prijedlogu koji nije ni u kakvoj formi. Dapače, prema premijerovim izjavama, on je do sad izjavljivao sasvim suprotno. Možda je sad na metodi vlastite kože naučio da možda nije bio u pravu, ali to čekamo od Vlade da predloži. To mi nećemo tu temu poticati. A što se tiče ovog zahtjeva DORH-a koji je došao za ministra Aladrovića, vidimo premijer se uzeo neko vrijeme da to razmotri, može li on to odbiti u stvari, formalno pravno može, ali kako bi to bilo? Odgovorili ste sami na pitanje. Dakle, što se tiče zakonskih normi, ne mislim da sam ja taj koji treba objašnjavati zakone, jer bi se moglo krivo zaključiti da se onda ja s nečim i slažem. Odluka koju donese Vlada bit će prvenstveno politička odluka i onda ćemo se na nju očitovati. Očekujem da HDZ u Vladi postupa jednako kao HDZ u Saboru i da zahtjev državnog odvjetništva odobrava, kao što to i u Saboru za zastupnike u Saboru.